Draga moja djeco, zaboravila sam reći, malo prije me zvao Sveti Nikola. Kaže, zapado snijeg i ne može nikako s onim saonicama da dođe. Ali pošto on ima ovdje u Beču gdje ovako lijepo toplo svog pomoćnika, on će večeras da pošalje svoga Djeda Mraza. Znači, nećete ostati bez poklona, pokloni će stići, ali malo sa zakašnjenjem. Jel u redu? Donio mi papuče i 4 perica. Da je Sveti Nikola u godina 2 put, on bi ne mi donio čak i zimski kaput. Sitno škripi, noćna staza, eto nama Djeda Mraza. Što li nosi vreću ima, dolazi li s darovima. Crveni pojas sjeda brada, ko stiže pred vrata grada. Crne čizme, bijeli snijeg, tko se penje uz naš grijeh. Štalici na slamici, malo dijete spi, sretna majka Marija pokraj njega bdi. Svijetle zvijezdice, nebeske sestrice, mjesto nam pokazuju gdje Isusa daruju. Božić je, Božić je, Isus nam se rodi. Božić je, zapjevamo svi. Božić je, radost donosi. Božić je, ljubav. Crne čizme, bijela staza, eto stazom Djeda Mraza. A djed nas je
je svakom mi bio, svakom to ko je dobro bio. Jesu li ste dobri? Evo ga još jedan sa unutra bradu. Ja oparmat. Aj, najbolji mi ove godine. Ko je ove godine najbolji bio? Ajde, pohvalj.